Ja sam Werner Marijančić, volonter sam u udruzi CKD. Udruzi Centar za kulturu dijaloga. Werner već volontira 4 godine. On je redovito već tih 4 godine uči s djecom. Uči izvanredno i za hitne ispite, prvi se javi, uvijek je tu kada treba, a ovo ljeto još pogotovo učio i za popravne ispite, dok su druga djeca i volonteri odmarali, oni su uspješno položili popravni ispit. Dobro je. Werner je jedna vrlo simpatična osoba, i kao prijatelj i kao kolega. Razlog mojeg volontiranja je prilično jednostavan. Naime, svaki čovjek na bilo kojoj točki kugle zemaljske rodio se sa jednom valutom, a zove se vrijeme. Moja odluka je bila da tu svoju valutu investiram u nešto što će dugoročno investirati u mene konačnici, zato što znam da sam napravio ispravnu stvar, a i smatram da sam poprilično dosta te valute trošio u neke stvari koje zaista mi nisu donijeli nikakav benefit. Kad bi ga htio pisat kako on funkcionira, bi upotrijebio jednu latinsku izreku koja glasi ut desint vires tamen est laudanda voluntas, što znači ako nedostaje volja, to jest sila, ipak treba pohvaliti volju. Jako je humoristična osoba i osoba koja, s kojom se stvarno može raditi, pričat i kao prijatelj i kao kolega. Kad bih Wernera trebao preporučiti nekome, onda bih mu ga preporučio drage volje, jer je stvarno osoba s kojom se može raditi, koja će ti pomoći i koja je jako dobar prijatelj. Pa ono što bih mogao poručiti ljudima, da nije potrebno imati nikakve vještine, dovoljno je biti ovdje.